Predstavnici braniteljskih udruga svi za istim stolom i već duboko u organizaciji proslave Dana osječkih branitelja. Vikend je rezerviran za sportske susrete, boćanje, sjedeću odbojku, šah, stolni tenis i mali nogomet, a središnje događanje započinje u utorak ujutro. Dogovorili smo se sljedeće, da okupljanje kod, na križanju Trpimirove i Vukovarske ulice kod Eurodoma ili kod Tenka i Crnog Kviće bude između 8 sati ujutru i 8 sati 30 minuta, gdje bi od Eurodoma krenio postroj, znači mimohoda prema Trgu Slobode, to je spomenik umrlim, poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima i civilima. Gdje će u 9 sati položiti vijence i nakon toga se zaputiti do Hrvatskog narodnog kazališta na projekciju dokumentarnog filma Šapat vjetra, zidove slama, koji započinje u 10 sati, a obrađuje najveću razmjenu zarobljenika kod Nemetina. Kada je tih 15 autobusa koje je došlo na crtu ograničenja i razmjeneno, krenulo stvari, došlo upravo na Trg Ante Starčevića gdje su ih primili svi naši prijatelji, gdje su došli naravno prijatelji, rodbina i svi, i upravo tada se grad Osijek pokazao svoje veliko srce, jednu je velikodušnost što je izbrinio te sve zatočenike srpskih logora. Program utorak završit će svetom misom u Kapucinskoj crkvi u 19 sati, a srijeda donosi dva večernja događanja. U 20 sati bi kod Zdenca na trgu, na šetalištu, na promenadi, kod Zdenca bi bila, znači, pjevačka skupština Lipa, koja bi otpjela neke domoljubne pjesme. Nakon toga bi navijačka skupina Kohorta na jeziku promenade, tamo preko puta hotela Osijek, zapali 31 baklju povodom 31. godišnjice. Mogu samo pozvati sve građane, znači djecu, građane, branitelje, da nam se priključe u utorak 28. da to obilježimo što svečanije, i isto tako one ljude koji budu s nama u mimohodu, pozvao bi da nakon polaganja vijenaca dođemo našem prijatelju suborcu dati potporu u Hrvatskom narodnom kazalištu, da se vide te muke koje su oni provodili u srpskim koncentracijskim logorima. I gradska uprava na čelu s gradonačelnikom gospodinom Ivanom Radićem apsolutno podržava sve ono što branitelji rade, dakle sve njihove inicijative, sve to pratimo, radimo zajedno u konačnici i dajemo punu potporu, jer svjesni smo važnosti i uloge hrvatskih branitelja, kako naravno one uloge tijekom onih najtežih dana Domovinskog rata, ali isto tako i danas